Ovo je naša ravna. Naša ravna je gospođa Vola. Gospođa iz turistička. Ej, ti uvijek radiš, ti ne biš biti na miru. Naravno. Tu sad daj da što malo posložimo. Ajde, ako možemo biti od koristi, drage vode. Ti pozdraviš ispred, ja ću te zamoja da pozdraviš ispred zajednice, kao za sada. Evo, da smo došli, malo samoženo sveženje. Josip, malo sve ovo. Štovani gosti i uzvanici, dobar vam dan, dobrodošli ovdje u općinu Podravske Sesvete. Dobrodošli na jedan jedinstveni trenutak, kulturni događaj. Eto, možemo, možda neka mi i načelnik i domaćini dozvole da kažemo kulturni događaj sezone u općini Podravske Sesvete. Imamo čast i zadovoljstvo danas ovdje predstaviti dvije knjige, dva Sesveta autora, dva zaštitna znaka Podravskih Sesveta, gospodina Željka Kovačića i gospodina Josipa Cugovčana. Eto, drago mi je da je naporom svi u nas, nakon dugo, dugo pripreme i sveg onoga što je prethodilo ovom današnjem činu, eto, ove dvije krasne knjige, svojevrsni dokumenti i općine i mjesta Podravske Sesvete, ostaće našim generacijama svjedočiti o onome kaj je nekad bilo i kaj se nekad delalo i kako se igralo, popevalo i kako se oblačilo. Ja bih prije svega zamolio da vas eto, u ime jednog od suizdavača, to je Zajednica kulturno-umjetničkih udruga Koprivničko-križevačke županije, njezina predsjednica zajednice, gospođa Slavica Beko, uputi riječi dobrodošlice. Evo, izuzetna mi je čast što vas mogu pozdraviti u ime Zajednice kulturno-umjetničkih udruga Koprivničko-križevačke županije, koja je osnovana prije 10 godina, točnije 1999. godine, djeluje već 10 godina, koja ima zadaću da koordinira i objedini rad kulturno-umjetničkih udruga na nivou naše županije. U našu zajednicu uključeno je 47 udruga koje imaju 119 sekcija i preko 2800 članova. Evo, ovako plemenit rad, amaterski rad, prati i naša županija, tako da nas ona i financira. Evo, dugo je tinjala želja i ideja dvaju naših umjetnika, umjetnika iz naroda, ja bih rekla, samostalnih umjetnika koji su odlučili objediniti svoj dugogodišnji rad, svoje dugogodišnje istraživanje, stare kulture, tradicije, običaje narodnih nošnji. I to im je i uspjelo. Ja im na tome čestitam. Čestitam gospodinu Kovačiću na novoj ediciji izdanja knjige Pastirske igre i športovi, a također čestitam i uključujem čestitke gospodinu Josipu Cugovčanu na knjizi Narodna nošnja Podravskih Sesveta. Evo, ja obećujem da će naša zajednica i dalje podržavati takve projekte i pratiti u našim mogućnostima. Čestitke još jedan put i hvala vam lijepo. Thank you.
zahvalim gospođi Benko, eto još jednom ovoga čast mi je zadovoljstvo sve vas ovdje vidjeti, sve koje veže nešto uz ovu dvojicu autora, uz ovu baštinu. Zadovoljstvo je također da mogu pozdraviti posebno jednu veliku delegaciju Etnografskog muzeja iz Zagreba, predvođenu ravnateljem Frlanom, gospodinom Frlanom. Drago mi je da su evo ovdje i da nazoče ovom za nas velikom trenutku. A riječi dobrodošlice svakako vam želim uputiti i načelnik općine Podravske Sestre. Evo, neću reći pređu u naviku, ali da ona budu središte zapravo svih zbivanja. Prošlost, sadašnjost su usko vezana, bez prošlosti nema sigurno budućnosti. Ja se također u ime općinskog vijeća, u ime evo, svih onih koji se bave određenim radom ispred općine, zahvaljujem autorima koji su evo, uložili sigurno truda ovoga i nesebičnog zalaganja da ovakve edicije se ovoga, izađu na svjetlo dana. Općina se uključila skromno do duše u ovaj projekat, ali u svakom slučaju ne zbog dakle, financijskog dijela kojega ne bih htio spominjati da je uvijek problematičan. Naime, želimo reći i to da ćemo sve one ovakve projekte u budućnosti nadam se moći podržati, a izuzetno je drago da, da dva autora koji su prije svega poznata, ja bih rekao, izvan granica svojega mjesta, je najteže biti prorok u svojem mjestu. Oni su to sigurno dokazali, njihova priznanja su uvijek dolazila, prema njima priznanja su dolazila izvana. Evo i ovo je prilika skromno ispred općine Podravske Sesvete, ono što smo najmanje mogli učiniti, prirediti ovaj dio promocije i ponosni smo na njih, ponosni smo da oni djeluju u našem mjestu i nadam se evo da ćemo buduće bolje, još bolje surađivati i na novim projektima. Želio bih se pridružiti čestitkama, pozdraviti goste koji su ovdje već nabrojeni, drago nam je da su među nama i koristim priliku dakle, da kratko samo upoznam da smo ovo predili sve u sklopu proslave dana općine koji je uzgred rečeno 19. rujna, ali samim time nam je ovakav događaj itekako obogatio ukupnu, da tako kažem, ukupni program proslave dana općine. Ja ću vas evo, neću puno, daćemo riječ vjerojatno onima koji su eminentni da o ovom događaju govore, a ja još jedanput izražavam zadovoljstvo evo da smo se našli u ovom broju, još jedanput vas sve lijepo pozdravljam i naravno pozivam da iza ovog skupa evo reći će organizatori se nađemo tamo u dvorani pored velikoj sali kako mi kažemo, pa da nastavimo ono što ovdje nećemo stići možda reći. Hvala vam lijepo još jedanput na odazivu. Hvala lijepo gospodinu načelniku, on je ovoga evo ovako uvodno rekao i neke stvari u koje se uključila općina Podravske Sesvete, nije to tako malo ovoga, možda i skromnije, ali činjenica je da eto na naš poziv iz zajednice kulturničkih udruga Koprivničko-križevačke županije se općina Podravske Sesvete vrlo rado odazvala i uključila i u financijskom dijelu i u organizaciji promocije ovih dviju knjiga. No, moramo isto tako istaknuti da je glavni teret i u financijskom i svakom drugom pogledu podnijela Koprivničko-križevačka županija, odnosno evo koristimo priliku da zahvalimo i kulturnom vijeću Koprivničko-križevačke županije koje je prepoznalo ove projekte. Zahvaljujemo isto tako eto, jer je i zajednica kulturničkih udruga Koprivničko-križevačke županije u svom programu još tamo od 2006. godine u svoj plan rada zacrtala izdavanje dviju edicija koje započinju upravo sa ove dvije knjige, dakle Narodne nošnje Podravine i Prigorja i druga edicija je Podravina i Prigorje u običajima pjesmi, reči i plesu. Dakle, željeli smo na taj način dati do znanja da dugoročno gledamo na to da zaista istraživački na terenu zapišemo, zabilježimo sve ono kaj su nam naši stari ostavili, kaj još moramo ovoga najti da to ostane zabilježeno, kaj bi naši mladi naraštaji to za buduće mogli i koristiti. No, dozvolite da sada pređemo i na predstavljanje prve knjige, knjige gospodina Željka Kovačića, dakle, Pastirske igre i športovi Podravskih Sesveta. Za početak ja bih zamolio
za uvod gospodina dr. profesora Dragutina Feletara koji je pisao predgovor knjizi gospodina Kovačića, da je to predstavi ovu knjigu kojom danas započinjemo ovo predstavljanje. Hvala. Drage sesvećice, poštovani sesvećani, dragi prijatelju Željku Kovačiću, dakle, naš učitelj Željko Kovačić iz Podravskih Sesveta jedan je od onih samozatajnih kulturnih, javnih i znanstvenih djelatnika koji je ostvario doista izvan serijske rezultate u proučavanju i čuvanju hrvatske narodne baštine. U materijalnom smislu o tim izuzetnim vrijednostima Kovačićevog rada svjedoči njegova bogata etnografska zbirka, ali još su od većeg značenja njegovi stručni i znanstveni radovi, njegovo dugogodišnje predano djelovanje u kulturi, prosvjetiteljstvu i športu te u književnom stvaralaštvu. Kovačić je jedan od onih djelatnika širokih obzora, jedan od predanih narodnih enciklopedista koji cijeli život grle prebogatu hrvatsku narodnu baštinu Podravine i bore se za njezinu očuvanje i afirmaciju. Skupljanjem građe o pastirskim igrama i starim športovima Kovačić se bavi više od pola stoljeća. A također je i sam aktivni i uspješni sudionik natjecanja i olimpijada starih športova koji se održavaju ili su se održavali u Hrvatskoj i Mađarskoj. Kroz to dugo razdoblje skupio je vrijednu, golemu građu o starim športovima, posebice o dječjim pastirskim igrama. Njegovi stručni članci o tom polju narodne baštine, koje je od 1975. donosio u Podravski zbornik, rado sam kao urednik uvrstio u taj godišnjak. Eto, od tada potječe i moje doista dugogodišnje prijateljevanje sa Željkom Kovačićem. Ti su članci obogatili sadržaj zbornika jer su bili pisani na izvornoj građi sa smislom i duhom uz originalne ilustracije. Takav stil prezentacije bio je jasan i prijemljiv. Kovačić je zadržao u toj knjizi i narodnu dušu. Ovom knjigom Kovačić još jednom dokazuje koliko je bogata, raznovrsna i slikovita hrvatska narodna baština u Podravini, pa ako se radi i o tek jednom njezinom djeliću, dakle o dječjim pastirskim igrama i starim športovima. Neke od tih igara, bosonog sam se igrao i sam u ranoj mladosti, ali Kovačić opisuje toliko velik broj i tako maštovitu izvedbu dječjih igara da današnja djeca samo mogu pozavidjeti nekadašnjoj seoskoj mladeži. Bez obzira što današnja djeca imaju na raspolaganju svakakva tehnička čuda, nekadašnja mladež se znala maštovitije igrati i družiti makar s vrlo oskudnom opremom koju su sami izrađivali. Koliko je samo radosti i smijeha izazvalo, ja ću sad pročitati po dobravski jer sam dobravčan zdrave, možda naglasak je ovdje drugi, ne? Verižanje, kozličanje, kuturanje, šiličanje, nožičanje, backanje i tako dalje. Takav pozitivan efekt na razvoj djeteta danas sigurno ne mogu niti približno imati statične i samotnjačke igrice na računalu. U ovoj knjizi Kovačić vjerno izvorno opisuje svaku od pastirskih dječjih igara i starih športova od nastanka i oblika do samog načina igranja i izrade potrebnih pomagala. Taj je opis potkrijepljen i izvornim fotografijama, tako da se praktički preko ovih tekstova i fotografija te stare igre mogu ponovno naučiti pa i igrati. Za našu narodnu baštinu izuzetno je važno što se ovom knjigom čuvaju saznanja o starim igrama i športovima, a također što ovaj rad potiče na čuvanje i obnavljanje tih starih rekreacijskih navada. Iz ove knjige posredno se može mnogo toga saznati i u ukupnoj narodnoj baštini Podravskih Sesveta, a pogotovo i o specifičnom vokabularu hrvatskog kajkavskog govora u ovom dijelu Podravine. Dakle,
ova Kovačićeva studija ima višeslojno značenje u našoj etnologiji, pa i folkloristici i jezikoslovlju. Stoga novu knjigu Željka Kovačića pozdravljam s posebnom radošću, želim da ona dopre do čitatelja i pridonese zaštiti hrvatske narodne baštine, a autorom sazivam dobro zdravlje i još pokoju ovako vrijednu knjigu. Željko, čestitam. I dozvolite sad da pročitam dva kraća odlomka iz knjige gospodina Željka Kovačića. Ja sam epigumo pobjednik mi je. Pastir sa imanje masla i najviše služenja najgorši je. Za njega završetkom igre počinju najteži trenuci toga dana. Očekuje zasluženu kaznu. Svi mu se rugaju, pogurkavaju ga, vrijeđaju riječima, pokretima tijela, vuku za nos, kosu, uha, ruke, podmeću mu noge, bacaju na njega zemlju, pešu ili zadirkuju verižačima. On je jadan i potišten, ali se ne smije ljutiti. Bolji verižari donose maslo na jednu hrpu. Po kunjenom slugi vežu nogavice debeljašnih hlača žilavom travom. Pune mu gaće maslom, trpaju gusenje, komade zemlje s travom u pastirsku torbu i pod rubaču. Nakon toga određuju pravac i duljinu bježanja. Sluga mora trčati, a preostali ga mlate batinama po turu, nogama i leđima. Maslo curi na sve strane, ali se kazna mora izvršiti. Čuju se poruge, glete, glete medveda, ide kak 13. Gega, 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 će ostav bu brezgač. Poplaši bu se prasice i lisice. O, da kaj za se, saj za sveđu. Dalje vetra petaj, kačaj od srama rubaču slekla. Boge ga je ostavila, ni vrag ga neće zeti. Glogov trn se srami, žnjemne divani. Kopreve su pričele žuteti, trčki se mikavaju ž njegovoga pota. Čim bo došao do cilja, mjesta završetka kazne, odbacivao je preostalo maslo i time je sve prestajalo kao da se ništa nije dogodilo. Evo i nožičanja. U svakoj pastirskoj torbi nalazio se najmanje jedan nož. Nož je osim za jelo koristio pastirima za izradu sviralica, skidanje kore s drveća, izradu manjih rekvizita ili ukrašavanje štapova. Igrali su se i zabavljali nožem zvanim šklocom. Za one koji ne znaju, preklopni nož s drvenim koricama ili federov nož s pričvršćenom onom oprugicom. Eto, baš po nožu jedna obitelj iz Podravskih Sesveta i dan danas nosi nadimak škloco. Noževima su se igrali i pastiri i pastirice bez razlike na dob, ali najčešće oni od 7 do 14 godina starosti. Igre noževima ovisile su o mjestima prikladnim za igru, raspoloživom vremenu i samim pastirima. Posjedali bi na tlo s niskom travom uz neki panj i bacanjem noža u zrak, određivali bi tko će biti prvi igrač. Tada bi svaki igrač zabrao jednu stranu noža, želo, srpić na sječivu, ili pilo, neoznačenu stranu sječiva. Sklopljeni nož bacali su u zrak i čekali da padne. Prema oznakama na sječivu određivali su tko je prvi i drugi igrač. Ako je u igri sudjelovalo više igrača, po 2-3 mogla su odabrati oznaku želo ili pilo. Poslije bacanja noža točno se znalo kakav će biti redoslijed u igri. Vješti igrači započinjali su i završavali igru. Ponekad su u igri sudjelovale i pastirice i to vrlo vješto, a neke su bile bolje i od dječaka. U tijeku igre, neki od promatrača su nagorjeli komadima drva, mahali oko nožičara, vjerujući da će nožić pasti na onu stranu kamo se pojavi. Neki su pak kuhali sve snage u sviralice, ne bili ometali igrača. Tako je cijela ova knjiga koncipirana sa puno domaćih doskočica, pošalica i vjerujem da svakom ne sesvećanu, nego i svakom onom koji zaista štuje našu tradiciju, naše običaje, našu djedovinu, naše ime, ova knjiga zaista krasiti njegovu policu, vitrine da će svako poželjeti kupiti i eto, zadržati nešto za sebe i svoju obitelj. Ja bih sada zamolio i autora knjige, gospodina Željka Kovačića, evo da i on kaže nekoliko riječi, eto i vama dobrodošlice, a i po svojoj knjizi i o svom radu. Najprije se svima vama zahvaljujem što ste došli u ovakvom broju
Zahvalit ćemo dragom promotoru, kolegi doktoru Peletaru. Zahvalim se Kreši Blažeku, koji je osnovni pokretač bio sa ostalima. Moram reći jednu stvar. Sretan sam što je u ovakvom obliku promovirana knjiga, ali ona bi još imala 100 stranica više, sa više detalja, da je bilo, nažalost, tih financijskih sredstava. Potrudio sam se da u svom od 50 godina više radu na tom polju, jer sam i sam igrao se, družio sam se s pastirima, prikažem na jedan takav način kako sam napisao. Ponukalo me u tom istraživanju jedno zanimljivo što mi je rekao jedan pastir. Znate kaj, ili pazi se da ne bu došlo do najgoršega. Tako je on kazao, pokoj mu vječni, on je mrtav. Ja sam se zabrinuo, vjerujte mi, kad sam sa djecom radio u školi, kad smo imali sekciju, kuturanje je kraljica tih športova što se tiče pastirskih igara. Međutim, pogibeljnost je na svakom koraku moguća. Dok je on meni rekao, znaš kaj, 3 su otišli k dragom Bogeku na račun. Vjerujte mi da su mi trnci prošli kroz tijelo kad je on rekao to. Jer istina, stari raspored gdje je prvi, drugi, treći, četvrti, onaj Bojtar, peti stajao, mali neoprez može doći da onaj kotač kojega smo mi zvali kvrgenja, gluntak, koji je od kvrge bio napravljen, od mađarske riječi glunta, kvrga, on je mogao udariti nezgodno u slepočicu, u potiljak i došlo je do izljeva, nažalost, krvi u mozak i do nesretnog slučaja. Zato sam ja napravio jedan tabelogram na kojemu sam razradio do savršenstva te odnose kako ko mora u poziciji biti. Međutim, na olimpijadi u Brođancima, oni su se bunili, joj čuj, ti sad tradiciju poništavaš, a ja sam rekao, ljudi, meni su životi više draži nego rezultati i ta tradicija, mi moramo očuvati čovjeka. Ne bih duljio jer slijedi i promocija knjige mog dragog kolege Josipa Cugovčana. Još jednom, svima vam se zahvaljujem i ja ću biti zadužen da napišem posvetu svima onima koji su prisustvovali ovoj promociji. To nisam uspio jer me vrijeme nije dozvoljavao. Prema tome ja ću svakome izraziti pažnju. Pa vas molim za ispričavanje ako nekome nisam učinio. Morao sam misliti na ove vanjske naše kolege koji su došli i prijatelji da to učinim, a za vas domaće ću imati vremena. Hvala vam lijepa još jednom. I drago mi je da ste došli u ovakvom broju, u vrlo nepovoljnom vremenu, mi jasno, ali je povoljno zbog toga što ste se nama je u ovo vrijeme u seoskim sredinama jako nezgodno, zbog toga jer je na danu, da je na večer, ja vjerujem da bi bila ova sala puna. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Kovačiću, evo, sam je prednajavio ovoga predstavljanje druge knjige, drugog autora, gospodina Josipa Cugovčana, Narodna nošnja Podravskih Sesveta, a ja bih za uvodnu riječ zamolio cijenjenu gospođu Ivanku Ivkanec, muzejsku savjetnicu Etnografskog muzeja u Zagrebu, da ona predstavi ovu knjigu gospodina Josipa Cugovčana. S kojim se godinama družim, povremeno ljubim i zagrlim, i pred njegovom familijom i pred našim prvim sesvećicama koje su pronijeli glas Podravskih Sesveta. I ne samo njih, nego i cijelog kraja. Da bi u tomu uspjele, morale su imati vrsnog i promišljenog voditelja, a to je bio današnji naš slavljenik gospodin Cugovčan. Ima samo 55 godina i silnu mudrost iza sebe, kao da je star 550 godina. Ima golemu odgovornost na svojim plećima, a to je čuvanje narodnih
nošnji, uspomenu na narodne nošnje i njezinu revitalizaciju. Upravo zahvaljujući njegovom odnosu spram zavičajne kulture, kako materijalne, tako i duhovne, ali naročito socijalne. Nekadašnje narodne nošnje podravskih sesveta, bolje reći tradicijsko ruho, muško i žensko, je gospodin Cugovčan uspio obnoviti, napraviti izuzetno dobre replike u kojima su se svećice, muški i ženski članovi, znali diljem Evrope, ali i Sjeverne Amerike, pronositi bogatstvo i značenje naše domovine, našeg jezika i našeg zavičajnog govora. U tom smislu je gospodin Cugovčan koncipirao i ovu knjigu. Dakle, ona je prikaz narodnih nošnji, muških i ženskih s jednakom pažnjom, od najstarijih tragova, bilo materijalnih, bilo dokumentarnih, dakle, od 1850. po prilici ili razdoblja neposredno prije početka 1900. odnosno 20. stoljeća i pratio je njihove mijene sve do 6. desetljeća 20. stoljeća. U tom periodu je napravio nekoliko kronoloških poglavlja i vrlo lijepo se dosjetio rupu između pojedinih vremenskih razdoblja popuniti zapravo jednim vrlo značajnim elementom, a to su frizure. Jer poput nošnje i nakita, frizura, dakle uređenje kose, sam način češenja, ali i pokrivanja glave, također jako jasno i zorno prezentira i društveni položaj žene, i njezino imovinsko stanje, i njezin ukus za lijepo, i njezino praćenje mode. Ono što je u ovoj knjizi vrlo zgodno, ali zapravo se da naslutiti kroz redove jer se ne piše decidirano o tomu, jest činjenica da se tradicijsko ruho i uopće način odjevanja i izlaska u društvo mijenjao i pod utjecajem mode koja je dolazila iz obližnjih gradova ili većih središta, kako u vlastitoj državi, tako i u njezinom neposrednom susjedstvu. Kroz te podjele, dakle, imamo nošnja prije 900. pa nošnja u razdoblju od 900. do 920. pa je posebno poglavlje o frizurama. Pa se onda vraćamo na nošnje između 920. i 940. i završavamo sa razdobljem 50. godina 20. stoljeća. Uvijek je riječ o nošnji koja se nosi o svetku i ona koja se nosi o petku, dakle u radnom danu ili takozvanoj radnoj nošnji. Muškoj i ženskoj. Ženska je podijeljena opet prema tomu da li ju nosi dekla, mlada sneja ili stara žena. Kod muškaraca nemamo takvih razlika. Uz nošnju se naravno onda spominju i pojedini, bilo radni, bilo godišnji, bilo životni običaji. Nošnja prati čovjeka od rođenja
o čemu gospodin Zubovčan također govori, pa do njezinog, njegovog odlaska na onaj drugi, kažu, bolji svijet. Dakle, govori i o opravi mrtvaca. Ne treba zaboraviti dvije stvari. Jedna od tih je skromnost ruha, naročito svakodnevnog, ali silna njezina praktičnost. A druga stvar je raskoš likovnog obrasca nošnji podravskih sesveta. Ono što je posebno vrijedno, to je da se uz nošnju veže i obuća i dakako i nakit. Zašto je cijela knjiga ima izuzetni značaj za suvremenu etnografiju, za suvremenu folkloristiku, korijeni leže u nekoliko posuda. Jedna od njih je obrazovanje suvremenih etnologa, odnosno koncepcije studija etnologije na našem Zagrebačkom sveučilištu, kad se o nošnjama gotovo i ne govori. I to je nešto što zapravo ne bi se smjelo dalje prakticirati, jer nošnja je prvi vizualni znak našeg i zavičajnog i nacionalnog identiteta. I kad se predstavljamo u svijetu, predstavljamo se obvezatno u nošnji, u plesu i pjesmi. Nažalost, današnji mladi ljudi sve manje imaju prilike, ali i interesa, vidjeti nošnje na čovjeku. Nošnju u funkciji, pa makar i u predstavljanju onog seoskog nasljeđa, onoga što nije tako vrijedno kao što je to klasična umjetnost ili koji drugi oblik života urbanog. Druga stvar, za folkloristiku je ovo djelo vrlo važno zbog toga što je poput nekog udžbenika ili priručnika za izradu replika nošnji, a sesvećice upravo svojim nošnjama mogu pokazati kako se i danas u suvremenim uvjetima sa materijalima koji su dobra zamjena nekadašnjem tekstilu mogu vjerodostojno izraditi replike i na taj način promicati vrijednost etnografske baštine i folklornog nasljeđa. Gospodin Zubovčan je godinama svoj interes i svoje zanimanje stjecao ne samo u razgovoru sa kazivačima kojima se zahvaljuje na izvjestan način u ovoj knjizi i koje nam zapravo ostavlja za budućnost. On je svoje poštivanje tradicije pretočio i u slikarstvo i nije stekao mali broj nagrada, a svojim umijećem i svojim slikarskim senzibilitetom znatno je obogatio i djelatnost Etnografskog muzeja u Zagrebu, jer je sudjelovao na radionicama uskrsnih i božićnih običaja i zapravo bio učitelj i mladima, ali i nama starijima kako ćemo nešto napraviti. Muzej mu se odužio na neki način formiranjem jedne izložbe koja se zvala Iz svijeta podravskog muža. Stožer i okosnica tog svijeta nam je bio upravo gospodin Josip Zubovčan i njegova etnografska
zbirka, koja poput zbirke gospodina Kovačića ima također izuzetnu vrijednost unutar hrvatske tradicijske baštine. Kad je pisao ovu knjigu, gospodin Cugovčan se na kraju upitao, pa dopustite da vam pročitam, a upitao se standardnim jezikom, dakle ne lokalnim svojim izričajem, ovo. Danas, dok pišem ove zadnje redove, ima elemenata koji su još uvijek prepoznatljivi u nošnji podravskih Sesveta. Samo do kada? Žene rođene 30. godina i nakon Drugog svjetskog rata još uvijek nose široke, našnjitane suknje u četiri pole i frtune. Poneka nosi i šivanu bluzu. Jako paze da se boje marame s kojom pokrivaju glavu, bluze i suknje u skladnim tonovima. Pogotovo se to može primijetiti nedjeljom kad odlaze u crkvu na misu. One još uvijek čuvaju staru tradiciju. Gledajući mlađe generacije, ne vidi se razlika između gradske nošnje i one u našem mjestu. Zato, hvala svima onima koji se ne srame nositi svoju nošnju, jer se po njoj može prepoznati iz kojeg smo mjesta. A mi smo još uvijek iz Podravskih Sesveta. Hvala svima. Da ne bi rubeca opao, pripao se s drotenom špangicom za kuculišće. Suknje su bile od domaćega platna, ali pripasane svitnjakom. Tak su bile malo krajše, kaj je meso prigaživale dok su se žene prigibale. Na nogam su imale kožne opanke. Noge su bile do listankov umotane za bojke od domaćega platna. To je bilo zato da je mnoge nesu bile spikane od strnjaka. Oblečene su bile vo plečke s dugačke rukave, kaj je nešenica triculja s bola izdrapala po rukama. Ja je nama Petrančanima jako teško učiti. Muški su na glavi imali škriljaka, a neko iz svezanoga rukčeca, jednostavnoga, nenaštitanoga, da se zaštite od sunca. Nosili su robaču s prisukane rukavi, raskapčenu do latvice, rastelezenu. Nosili su gaće jednostavne s dve ili četiri pole. Ako su bile jako široke, onda su nogavice pripasali kaj im ne bilo vruće. Ako su bile s dve pole, onda su nosili opanke s obuvačam i gaće omatali z remenja. Oni koji su kosili i imali pripasane gaće, bili su bosi i noge su smicali po strnjaku kaj je ne bolo. Imali su dobro nabite tabane, pa kem debelu kožu strnjak ni ne je mogel prepičiti. Deca pojasari koja su delala pojase za vezati šenicu, nosila su rubače s dugačke rukave. Deca mlajša od 7 let koja ne su delala pojase, nosila su rubačke. Bila su u vladu, medmeđom, gričom, drevom. Čisto mala deca bila su u pletenoj košari ili u povoju drvenom koritu, jer su i nje nosili sebom v polje. I još samo kratki odlomak, ko mi se svidlo, kupanje v letu na Dravi i na kanalu. Dekle i dečki se ne su kupali baš skupa, ali ni daleko jedni od drugih. No, deca su koristila priliku i išla se kupati i k dečke i k dekla. Dečki su se kupali skroz goli, a dok su išli iz vode van ili bi se pokrili šakom ili s drezgom. Dekle su pak imale od naprav svezane frtune, koje su zateknule zbed nog od zač na sveze. Stareše su glavu vezale s rupcom, tak kaj im je jem kolovar bil pokrit, a vuzli od rupca su bili na čelu primotani. Dečki su se skrivali pod trski i šašu i išli se nalukivat dok su se dekle kupale. Znali su im poskrivati opravu, onda ako su morale iti van z vode, namazale su se s blatom. Dok su dečki otišli, onda bi se oprale i oblekle. Evo, tek toliko. Odlomka isto svjedoci jednog vremena. Evo na kraju zamolio bi i autora, dragog prijatelja, ali ako on ima tek 55 let, onda ja imam. Isto tek 55 let, on samo 2 mjeseca stariši od mene. A to se i vidi, evo.
Evo, ja bih iskreno pozdravio ovaj cijenjeni skup. Izuzetno mi je drago da ste se odazvali, da ste došli čuti ovu našu reč, ali ne baš se svečka, no ja vam svemu pedašu oprostil, kaj malo veteranski govori, ali mi se svečani imamo naš specifični naglasak, to vi koji budete čitali ovu knjigu, budete vidjeli. Probal sam točno onak napisati knjigu kak mi govorimo oni koji smo stvarno rođeni i pravi se svečani. Ali da bi nas drugi razmeli, onda sam to tako lijepo napisala rečnika, tako da opet i oni koji ste zaboravili koje su to reči, kaj su značile, da bi mogli vidjeti. Ja sam svojevremeno rekel, i to je baš bilo prije same izložbe u Etnografskom muzeju, i evo posebno se još jedan put zahvaljujem delegaciji na čelu s direktorom, ravnateljom, gospodinom Farlanom, da su došli na ovu promociju knjige, a rekel sam ovak. Ja sam samo tkavac, vučem osnovu iz prošlosti, tkam gunja u sadašnjosti, da bi djeca i djeca moje djece mogla sjediti na tom gunju i pričati o svojim korijenima, tko su njihovi pradjedovi i što nose u svojoj tradicijskoj kulturnoj baštini. Još jedna stvar ima, i evo, to mi je uvijek moto. Ako mi je Bog dao ono što radim, onda mislim da mi je dužnost podijeliti sa svima vama, a ne to ljubomorno čuvati i odnesti u grob. Evo, to su moje riječi. Hvala vam lijepo još jednom. Evo, zahvaljujem i gospodinu Cugovčanu. I za završnu riječ, evo, zamolit ću načelnika, evo, da time i završimo ovu našu malu svečanost, naše druženje ovdje u ovoj maloj dvorani općine Podravske Sesvete. Eto, predstavili smo dvije knjige domaćih autora.